Administracija bi zadovoljstvo. Meni je drago, vi znate da smo prošle godine ova vlada, da 17.11. smo održali sjednicu u Vukovaru. I da smo mi najavili, ja sam tada najavio ministru, najavio sam gradonačelniku da će Hrvatska vojska vratiti svečanost završetka vojnih škola ovdje u Vukovar. I kao što znate, 25.6. ove godine mi smo to i napravili i mislim da je vrlo bitno, uvijek Hrvatska vojska je vezana uz Vukovar, Vukovar je simbol junaštva, otpora i meni je drago taj prvi korak da smo napravili. Drugi i još važniji korak je dolazak Hrvatske vojske u Vukovar i vidimo da aktivnosti idu tom dinamikom i ja vjerujem do 18.11. da će dolazak Hrvatske vojske u Vukovar biti realiziran. Tu će biti postrojba, inženjerska postrojba Hrvatske vojske i ona je u funkciji sigurnosti na ovom prostoru, također ona je u funkciji pomoći našem narodu, našem stanovništvu. Vidjeli ste i kroz ovu cijelu sezonu da Hrvatska vojska vrlo aktivno reagira, brzo reagira i da smo pomogli i u protivpožarnoj sezoni, a vidjeli ste sada i ovim zadnjim poplavama i oko Zadra, oko Ogulina, da smo također bili brzi i da smo pomogli u sanaciji svih tih aktivnosti koje su vezane uz poplave. Tako da ova postrojba je tu, bit će i u toj varijanti spremnosti i ono što je najbitnije u funkciji i gospodarstva. To je 100 radnih mjesta, znači konkretno mladih ljudi koji će tu biti, živjet će sa svojim obiteljima i biti sa svojim narodom i biti jamac sigurnosti, stabilnosti na ovim prostorima. Grad Vukovar, heroj, on je to zaslužio i mi smo ponosni da Hrvatska vojska će za 2 mjeseca biti i službeno u Vukovaru. Ove godine smo vratili vojsku u Sinj i vidjeli ste da se to pokazalo jako dobro jer upravo smo imali brzinu reakcije iz Sinja. Tako da ove godine želimo Vukovar i vidite da ta dinamika ide, zato sam i tu još jednom sa svojim suradnicima da vidim i jako sam zadovoljan. I ono što sljedeće očekujemo, to je povratak naših puma u Varaždin. To ćemo realizirati 2018. i 2019. u dvije faze, jer je to malo veći broj ljudi. I ono što je bitno, također strateški, Dubrovačko-neretvanska županija također treba postrojbu, tako da će postrojba mornaričko-desantnog pješaštva također 2018. i 2019. biti postavljena u Ploče i svi ti novi razmještaj postrojbi, ono što je najbitnije su u funkciji sigurnosti, u funkciji da vojska ima brzinu reakcije, ali također jedan vrlo bitan čimbenik je da naš vojnik bude bliže obitelji i da kvalitet života našeg vojnika, dočasnika, časnika bude bolja, jer vjerujte mi, bez potpore obitelji i blizine obitelji nema jako i motiviranog hrvatskog vojnika. Ja sam ponosan, mislim da su vojnici sjajno odradili svoj posao, na ponos, nama je drago da možemo pomoći našem narodu u nevolji, vojska je svoj narod, narod voli vojsku i mislim da to sjajno odradili. Vi znate da sam ja jučer bio u Zadru gdje smo imali sastanak sa pilotima Kanadera, Air Traktora i sa zemaljskim snagama gdje smo najavili od 9. ova vlada 9.10. nakon Dana neovisnosti kreće u analizu cjelokupne protipožarne sezone. Znači želimo odraditi 2 okrugla stola, zatim 4 radionice s ciljem da se sustavno, kvalitetno analizira cijela protipožarna sezona, da se analizira također situacije sada oko poplava, ciljem da se napravi jedan akcijski plan koji će uključivati i prevenciju i kratkoročne, srednjoročne, dugoročne mjere za unapređenje cjelokupnog sustava u obrani i od požara i također i od poplava. Što se tiče ovih konkretnih radova, mislim da je tu nekih 13,2 miliona kuna, znači
svi ovi radovi opet koji su u funkciji kvalitete života hrvatskog vojnika, dočasnika i časnika i koji u funkciji su sigurnosti. Vidite da ova vojarna je posebno za nas, ima nešto vrijedno. To je vojarna legendarne 204. Vukovarske brigade i nama je drago baš u toj vojarni da je hrvatski vojnik koji je usmjeren na budućnost.